poštovana kolegica Selak Raspudić u ime Kluba zastupnika Mosta, izvolite. Građani RH, ako ste do sada imali neke nedoumice, dobili ste ključni odgovor od državnog tajnika. Hej, pa bit će sve okej. Hej, pa bit će sve okej. Moram ovu razinu diskusije i odgovora povezati sa ekvivalentom, gdje bi to bilo, u literaturi, u filmskoj umjetnosti, u glazbi. Ne, ovaj odgovor me podsjetio na jedan davni odgovor hrvatske misice. Kada su je pitali što misli o pokazivanju u kupaćim kostimima, ona je rekla, it's okay. Evo, to je ta razina na kojoj se ovdje razgovaramo u Hrvatskom saboru, a znamo gdje nas je taj it's okay odveo. Titulu koju smo željeli nismo dobili. E pa toliko će okay biti i sa ovim prijedlogom i sa referendumima u budućnosti. Prije svega skinimo rukavice. Recimo odmah ključne stvari o ovoj inicijativi. Koji je povod? Povod je naš referendum o covid potvrdama i o načinu odlučivanja za vrijeme covid krize. On je bio veliko iznenađenje za vladajuće jer im nije padalo na pamet da bi čak u vrijeme krize se moglo skupiti nevjerojatnih 400.000 potpisa, odnosno da bi se naši ljudi mogli demokratski, građanski aktivirati. To iznenađenje poslužilo im je kao opomena da shvate da hitno nešto moraju mijenjati u sustavu i još više ograničiti pravo na referendume. Koji je cilj? Cilj je spriječiti na jesen, kada tek dođe prava kriza na dnevni red, mogućnost angažiranog institucionalnog kanaliziranja građanskog bunta, odnosno volje naroda kroz referendumske inicijative. Koje su kratkoročne posljedice toga? Ulični nemiri. Da, ako građani ne budu imali priliku kanalizirati svoju volju u međuizbornom razdoblju kroz referendume, jedino što im preostaje je ulica. Koje su dugoročne posljedice? Dugoročne posljedice su nedvosmislene. Praktično onemogućavanje referenduma u RH. Zašto smo protiv ovih navedenih prijedloga? Prije svega licemjerje vladajućih i nedosljednost. Ako uvažavamo preporuke Venecijanske komisije od 25.10.2018. i 8.10.2020. godine, kao što ih vi uvažavate za zakon o referendumu, onda budimo dosljedni, pa uvažimo i dvije ključne preporuke koje su u suprotnosti s vašim prijedlogom zakona. A to je da nema kvoruma koji je inače neprihvatljiv s ovako niskom izlaznošću, jer kada bi se ovaj kvorum koji je predložen poštivao, nitko od nas ne bi sjedio ovdje jer ne bismo imali demokratski legitimitet. Dakle, mi tražimo veći legitimitet za izjašnjavanje na referendumu koje je neuobičajenije za naše građane i po prirodi stvari ima manju izlaznost nego na demokratskim izborima koji se odvija u četverogodišnjem ciklusu. I drugo, ključna preporuka Venecijanske komisije, pitajte narod, umjesto političke trgovine. Pitajte narod na referendumu što misle o izmjeni Ustava koja se odnosi na pravo na referendum. E, sada nam je odjednom Venecijanska komisija i njezin kodeks dobre prakse postala arbitrarna. Možemo, ne moramo, pa nije to obavezno. Ali nam je ključni argument kada predlažemo zakon o referendumu. Drugo, zašto smo protiv? Uloga Ustavnog suda. Ne samo da se Ustavnom sudu daje sve vlast jer dolazi a priori, prije bilo koje inicijative, prije skupljanja potpisa, nego se omogućava potpuno svevlađe Ustavnog suda u smislu toga da može reagirati bilo kada, u trostrukom slijedu, prije inicijative, za vrijeme inicijative, a možda i nakon inicijative, kada govorimo o samom pitanju. Nadalje, različite nejasne formulacije u onom ključnom dijelu ovih zakonskih izmjena o kojem se manje govori, a to nije Ustav, nego Zakon o Ustavnom sudu, koji govore o isključivoj nadležnosti Sabora, a nitko ne zna što je to točno u isključivoj nadležnosti Sabora, pa možemo pretpostaviti kako će to Ustavni sud tumačiti. Zatim govore o teškoj proceduralnoj pogreški, koja također može biti argument za ukidanje referendumskog pitanja, koja narušava
ustavni identitet RH, pa se vi pitajte što je to identitet i što je točno teška proceduralna pogreška, a ona je štoviše moguća i za vrijeme prikupljanja potpisa. Dakle, sva ova nejasnoća u formulacijama u praksi će se manifestirati kroz svojevolju odnosno samovolju političkog odlučivanja Ustavnog suda, što smo i prethodno mogli u praksi dokazati kada smo uspjeli svjedočiti do sad neviđenome, a to je da imamo naše ustavotvorno pitanje na našoj referendumskoj inicijativi koji je u skladu sa Ustavom, ali nije u skladu s duhom Ustava jer se očito Ustav u tom dualizmu nije uskladio sam sa sobom. Uz takve prijedloge ovakvog kvoruma i uloge Ustavnog suda krajnje je cinično da vi ovdje mažete oči saborskim zastupnicima i hrvatskoj javnosti s time da ćete smanjiti broj potpisa. To je kao da vam netko kaže da ćete biti zatvoreni u zatvoru, ali vam je kupio kartu za Bahame. Je, morat ćete skupiti manje potpisa, samo prije toga morate izaći iz zatvora iz kojeg ne možete izaći jer ste osuđeni na doživotnu kaznu. Sa ovakvom ulogom Ustavnog suda mi nikad nećemo doći do točke u kojoj će se skupljati taj potreban broj potpisa. I zaključno ću reći nešto o tome jer smo ovoj problematici pristupili izrazito ozbiljno i konstruktivno što mi predlažemo. Dakle, mi smo otvorili dijalog na okruglom stolu jer smatramo da je ovo pitanje od šireg javnog interesa s predstavnicima sindikata koji su ranije imali uspješne referendumske inicijative u smislu da se manifestirali unutar zakona iako im referendume niste dozvolili. S predstavnicima struke, s predstavnicima nevladinih organizacija i onih koji su imali također referendumske inicijative. Što mi predlažemo? Da, smanjite broj potpisa, produžite rok za prikupljanje potpisa, promijenite izbor ustavnih sudaca. Pitajte građane RH na referendumu što misle o izmjeni Ustava na referendumu u skladu s kodeksom dobre prakse. Poslušajte i praktične prijedloge oko toga da se lakše prikupljaju potpisi preko sustava e-građana, upisivanje podataka uz vlastoručni potpis građana na javnim površinama i na privatnim mjestima tako da se lakše može doći do potpisa i omogućiti građanima da izjasne svoju volju. I da, dokinimo kvorum i ograničimo ulogu Ustavnog suda. Jer zaključno reći ću samo još jednom. Ako onemogućimo jedini institucionalni kanal izražavanja građanske volje u narednom vremenu krize koja nam predstoji, jedino što građanima ostavljate je ulica. A tko će za to odgovarati? Kolega Grbin, izvolite. Aha, pardon. Nisam primijetio, još će govoriti kolega Raspudić, izvolite. Na koncu izlaganja u ime našeg kluba, podsjetnik još jednom, da u zrelim demokracijama Zakon o referendumu služi tome da se referendum omogući i uredi, a kod nas očito da se onemogući. Kažete da o ovome se dugo govori i priprema i tako dalje. Pa zašto niste to na vrijeme najavili za dnevni red? Nego dan prije to uvaljujete na način na koji ste uvali. Vrlo sličan model smo vidjeli u petak, kako je uvaljen u dnevni red na brzinu Zakon o visokom školstvu i znanosti i to kada u petak poslije podne, daleko od očiju i medija, javnosti i zastupnika koji odlaze. Mi smo s indignacijom odbili poziv HDZ-a na razgovore ovome što je danas pred nama. Jer kako nakon brutalne referendumske krađe prihvatiti poziv onoga koji je to izvršio? Pa to bi bilo kao da vas lisica, vi ste perada, lisica vas zove na simpoziji gdje lisica raspravlja o tome kako bolje zaštititi pileće. Ja sam žalostan što su neke guske zasrljale u maglu, da nastavim ovu animalnu metaforu. Nekoliko gusaka je zalutalo, nadam se da će im se ta magla razbistriti i vidjeti da čine političko samoubojstvo, valjajući se u ovom nedemokratskom blatu zajedno s HDZ-om. Dva, tri purana su isto tako zalutala i nešto pačića. I jedino što je HDZ ostvario je jedna politička pobjeda jer je teško iskompromitirao dio oporbe. To je jedini rezultat cijele ove priče.
Dakle, kao što smo s indignacijom odbili sudjelovati u takvoj vrsti razgovora s takvim akterom, isto tako s indignacijom odbacujemo ovaj prijedlog. Nemojte mazati oči hrvatskoj javnosti, vi koji ste do jučer bili u oporbi, nemojte prodavati priču da ste vi dali svoje potpise jer ovim ste vi i predlagatelji, samo zato da to dođe na dnevni red da se raspravlja, jer za to je bilo sasvim dovoljno 77 ili 76 potpisa vladajućih. Dakle, na koncu mi kao klub ovo odbijamo. Kolegica Glamuzina, povreda Poslovnika, izvolite. Hvala predsjedavajući. Članak 238. ovakve insinuacije su zaista krajnje nekorektne. Pogotovo od strane nekoga koji je u bilježnika javnog morao ovjeravati svoju laž da neće koalirati s HDZ-om pa im pomogao stvarati dvije vlade, pa bi onda govorili da su iz te vlade izašli jer još nisu sebi došli od šoka kako ih je Plenković na glavu kroz prozor izbacio. Pa će oni, demagozi, prevaranti, meni i mom klubu govoriti da djelujemo kolegice išta Glamuzina drugačije osim transparentno, dosljedno i principijelno. Neće, kolega neće. Kolegice Glamuzina, razumijem vašu reakciju, ali je povreda Poslovnika jer ovo je bila replika, a ne pogreška u proceduri, tako da vam dajem opomenu.